Ona je završila Belgijsku kraljevsku baletnu školu, a on Talijansku akademiju plesa. Plesači i koreografi Walter Matteini i Ina Brex dijele život i pozornicu. A nakon svjetskih, na onu HNK Ivana Plemenitog Zajca, donijeli su drugačiju priču o Odiseju. Isprepleću poznati Homerov ep te Joyce-ov roman Ulix, propituju herojstvo čovjeka koji je 20 godina varao ženu. Uputa plesačima bila je oslonite se na emociju i interpretaciju, a njihov stav, Odisej je kukavica. Ovo novo plesno putovanje čine dvije priče. One se nadopunjuju, vječna klasika i suvremenost. Iako je atraktivni koreografski jezik dvoje gostujućih autora i koreografa prvotno fizički, oni poniru ljudske duše i odnose roditeljske i partnerske ljubavi. Željeli smo u publici prenijeti te emocije, to nam je bilo najvažnije. Vidjet ćete, mnogo je plesača koji lete, penju se na zid. Iako na izgled plešu suvremeno, pokreti plesača ipak su klasično profinjeni. To je vrlo izazovna uloga za interpretaciju moćne, snažne i vjerne žene. Mi upotrebljavamo i glas i tijelo i scenu, sve je uklopljeno. Te naravno glazbu koja je dio nas u ovoj izvedbi. Odisej nakon dugogodišnjeg lutanja na riječkoj pozornici prestaje biti junakom i pustolovom. On je i antiheroj. On predstavlja lošu stranu Odiseja, pa i društva. I publika je to prepoznala. Baš je pravi balet bio večeras. Bilo vrlo interesantno i nešto novo. Teška i složena. Možda malo i preteška s obzirom na teška vremena. Prekrasna kombinacija, izvrsne koreografije, fantastične scene. Kao i cijeli riječki plesni ansambl koji je nakon dvomjesečne stanke jedva dočekao vratiti se na kazališnu pozornicu.